Dobra večer, poštovani gledatelji. Pratite vijesti Mreže TV. Općinsko vijeće Velike Ludine po drugi put je izmijenilo ovogodišnji proračun općine. Nakon izvršenih izmjena proračuna, on sada iznosi malo manje od 2 milijuna i 500 tisuća eura. U odnosu na prve izmjene proračuna, on je sada povećan za malo manje od 40 tisuća eura. Vijećnici Velike Ludine na posljednjoj sjednici vijeća između ostalog usvojili su još jedne izmjene i dopune ovogodišnjeg proračuna. Bile su to druge izmjene proračuna za ovu godinu do kojih je prije svega došlo zbog potrebe osiguranja dodatnog novca za investiciju koja je nedavno uspješno privedena kraju. Završavajući ovu cestu od Male Ludne do Mustafine, dakle županijsku cestu gdje sufinanciramo mi taj projekat, tu je došlo do povećanja vrednosti tog posla i tu se mora naravno napraviti dodatak ugovoru. U tom dodatku ugovora se treba uvrstiti to povećanje da bismo mogli isplatiti Županijskoj upravi za ceste i tu je naša obaveza negde povećana za 24 tisuće eura. Kad se već radio rebalans zbog te stavke, rebalansirale su se još neke, napomenuo je Pavlović. Jedna od stavki koja se sada mijenjala je i ona koja se tiče predstojećih radova na cesti od središta Velike Ludine do groblja. Tu će se proširiti cesta, napravit će se kompletno nogostup do groblja od centra Ludine, u jednom dijelu je već napravljen, ali će se i proširiti most preko Ludinice, potoka Ludinica. Taj most je sada usko grlo prometovanja tu i on će se proširiti tako da može da vozila mogu normalno dvosmjerno prometovati, a isto tako da i pješaci imaju svoj neprekinuti dio pješačkog prelaza preko mosta, tako da sigurnost povećamo na tom dijelu. Inače, taj projekt općina Velika Ludina zajednički treba financirati sa Županijskom upravom za ceste Sisačko-moslavačke županije po modelu pola-pola. Ove godine za tu investiciju radit će se projekt te ishoditi građevinska dozvola, dok bi sami radovi trebali uslijediti sljedeće godine. Najnovijim rebalansom u proračun je uvršten i projekt vodovoda u naselju Ludinica, za koji je projekt već napravljen, a ishođena je i građevinska dozvola. Sada ćemo preko investitora našeg zajedničkog poduzeća Komunalnog Moslavine d.o.o. krenuti i u natječaj za izbor izvoditelja tih radova, pa smo tu isto morali staviti određena sredstva u proračun da bi se moglo financijski zatvoriti potrebna konstrukcija. Za tu investiciju rebalansom je predviđeno 150 tisuća eura, dodao je Pavlović. On će biti preko 400 tisuća eura, ali očekujemo tu sufinanciranja i iz europskih fondova ili iz Hrvatskih voda. U principu imamo određene dogovore, ali određena inicijalna sredstva moramo predvidjeti i mi kao općina Velika Ludna. Pavlović se nada da bi ti radovi mogli početi ove jeseni. Rebalansom su predviđena i dodatna sredstva za ulaganja u župnu crkvu u Velikoj Ludini te u okolima. Kada se sve zbroji, proračun je povećan za malo manje od 40 tisuća eura, te nakon drugog rebalansa on iznosi malo manje od 2 milijuna i 500 tisuća eura. Županijska uprava za ceste Sisačko-moslavačke županije iz Fonda solidarnosti do sada je sanirala ili će sanirati 85 km cesta, 6 mostova i 6 klizišta. Dio je to odgovora na pitanje županijske vijećnice Tene Jevak-Benčić, koja je postavila pitanje o obnovi cesta nakon potresa sredstvima Fonda solidarnosti na posljednjem aktualnom satu sjednice Županijske skupštine. Županijska uprava za ceste Sisačko-moslavačke županije do sada je 3 puta potpisala ugovor s nadležnim ministarstvom za sanaciju cesta nakon potresa na području županije, odgovara na vijećničko pitanje postavljeno na zadnjem aktualcu Županijske skupštine ravnatelj Žuca. Vrijednost prvog ugovora je bio 4.697.526 eura, drugog 7.761.083 eura i treći aneks ugovora je 3.864.918 eura. Ukupno je 16.323.520 eura, što je prevedeno u kune 122.989.630 kuna.
Šapina je podsjetio i na do sada obnovljeno, ali i ono što trenutno obnavljaju. Izdvaja se petrinjsko područje. Glede prvog ugovora, sanirali smo ulicu Mate Bučara u Petrinji, zatim smo sanirali cestu Brez-Pokupski Vurot, zatim smo sanirali cestu ulici Šestokolovoza u Petrinji, rekonstruiramo cestu, to su radovi gotovi, rekonstruiramo cestu ulici Otona Kučare, ona bi bila gotova, međutim zbog problema koje je privreda ima gore, polaganje kanalizacije, dobili smo od njih odgovor da će oni 6. završiti, tako da mi do 15. 6. ćemo sanirati, to jeste rekonstruirati ćemo ulicu Otona Kučare. Isto tako, saniramo ulicu Drenačku. Šapina je dodao i kako su završili radove na mostu preko Petrinjčice u Srednakovoj ulici, te sanirali klizište u Hrvatskom Čuntiću. Što se tiče drugog ugovora, znači sanirali smo cestu u Maloj Gorici, sanirali smo cestu u Taborištu, sanirali smo cestu od Hrastovice do Čuntića, saniramo cestu i bit će veoma brzo gotovo Slanavra, Tečko, Farkašić. Šapina je najavio i što se planira sanirati kroz treći dodatak ugovora. Planiramo sanirati, znači nastavak od Hrastovice gore do Ravnog Rašća 23 km, još u sredine nam ostala Donja Bačuga i Grabovac Banski, završit ćemo do 15. 6. Donja i Gornja Mlinoga, Dejanović i Jabukovac i Donja Velešnja. Također most preko rijeke pred Petrinčice u naselju Veliki Gradac. Šapina ističe kako su do sada sanirali ili će sanirati do 15. lipnja ukupno 85 km cesta, 6 mostova i 6 klizišta, dok su zajedno s gradovima i općinama sanirali i sanirat će 32 km cesta. Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije HAMAG BICRO i udruga Mreža Bond organizirale su u Zagrebačkom inovacijskom centru ZICER natjecanje 10 najboljih studentskih timova koji su sudjelovali u programu studentskog poduzetništva. Program je nastao kako bi se studente potaknulo na promišljanje o vlastitim idejama, a uz mentorsku podršku uključenih institucija uputilo ih se kako te ideje razraditi kroz poslovni plan i u konačnici realizirati njihov plasman na tržište. Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije i udruga Mreža Bond organizirale su u Zagrebačkom inovacijskom centru ZICER natjecanje 10 najboljih studentskih timova koji su sudjelovali u programu studentskog poduzetništva razvijenom u okviru druge faze projekta Bond. Ovaj program poticanja studentskog poduzetništva nastao je u okviru jednog projekta koji mi zovemo Bond, gdje je HAMAG BICRO glavni korisnik i provider manje više svih usluga koje proizlaze iz samog projekta. Jedna od tih usluga je i poticanje studentskog poduzetništva i onda smo u suradnji sa našim partnerima, a to su poduzetničke potporne institucije kao što je recimo ZICER, osmislili program, osmislili nekakve kriterije za vrednovanje tih projekata, osigurali smo nagrade, osigurali smo participaciju velikih hrvatskih kompanija koji su spremni te studente primiti na stručnu praksu, a ako Bog da i kasnije u neki vid zaposlenja ili poslovne suradnje. Na ovaj projekt se prijavilo 72 projektne prijave, dakle 72 projektna tima studentska su svoje poslovne ideje stavili na papir, poslali su u HAMAG. Mi smo tu radili evaluaciju. Tako je odabrano 56 studentskih timova koji su se nadmetali za ulazak u finale u kojem je mjesta bilo za 10 najboljih. Mi smo jako impresionirani onim što smo ovdje vidjeli, a u nekim slučajevima čuli, a u nekim slučajevima i vidjeli. Imamo već i nekoliko njih razvijene prototipove. Dakle, od prototipa do nekakve komercijalne proizvodnje je vrlo mali, ali fragilan dio. Evo, mi imamo programe kao HAMAG BICRO kojima upravo takvu vrstu poduzetničkih ideja možemo dovesti na put tržišta. Pobjedu, a tako i nagradu od 3000 eura odnio je studentski tim kojeg je predvodio mladi ferovac Niko. Mislim da smiješak sve govori.
Znači, prepuno emocija, prepuno dobrih kritika, prepuno feedbacka, prepuno čestitki, tako da evo puno hvala svima od organizatora do publike do mentora naravno, tako da puno hvala svima na ovom smiješku koji sad imam. Softver se bavi znači B2B matchmakingom, imamo platformu Software as a Service za optimizaciju tekstilnih viškova u naravno tekstilnom sektoru. Kriteriji za odabir pobjednika bili su inovativnost, funkcionalnost, stupanj unapređenja, dodana vrijednost, financijska isplativost, mogućnost brendiranja i drugi, a nagrađeni su i studentski timovi za drugo i treće mjesto. Pa odličan je osjećaj da nakon nekog vremena koji si uložio i truda i znanja na razvoj svog proizvoda da dobiš nekakvu validaciju, da to stvarno ima smisla, da u dobrom smjeru se krećemo, tako je to definitivno odlična motivacija za nastavak dalje razvoj našeg prototipa. Mi smo Torondron, bavimo se razvojem modularnih bespilotnih sustava koji se sastoje od letjelica, fiksnih krila i softvera na bazi umjetne inteligencije. I sa tim sustavom zapravo želimo pospješiti trenutne misije nadzora i inspekcija nekakvih infrastrukture. Projekt se bazira zapravo na primjenu inteligentnog pakiranja u pakiranju svježeg mesa, pri čemu bi se zapravo implementacijom toga rješenja doskočilo problemu kupovine pokvarene hrane, zapravo mogla bi se kontrolirati svaka jedinica ponaosob u trgovini. Program studentskog poduzetništva mlade, visoko obrazovne ljude potiče dodatno na stjecanje vještina potrebnih za samozapošljavanje ili zaposlenje u poduzeću nakon završetka studija, što im daje i veću konkurentnost na tržištu rada. A sada je vrijeme za pregled kratkih vijesti koje su obilježile dan. Do 15. lipnja otvoren je najnoviji natječaj grada Kutine za dodjelu nekoliko slobodnih prostora udrugama civilnog društva koje djeluju na području grada. Ovaj put grad dodjeljuje ukupno 7 prostora raspoređenih na 4 lokacije. 3 prostora su u zgradi u ulici Augusta Šenoje 2, 2 su u prizemlju poslovno-stambene zgrade Centar 2, te preostala 2 prostora u Crkvenoj ulici. Tu grad dodjeljuje udrugama Objekt Zizdarnice te trijem na broju 46. Prijave na taj natječaj mogu se dostaviti elektroničkim putem ili pisanim putem u zatvorenoj kuverti. O svim detaljima oko tog natječaja zainteresirane udruge i organizacije civilnog društva mogu doznati na stranicama grada Kutine. Tijekom idućeg tjedna održat će se nova akcija darivanja krvi koju zajednički organiziraju Gradsko društvo Crvenog križa Sisak i Zavod za transfuzijsku medicinu iz Zagreba. U ponedjeljak 12. lipnja akcija će biti organizirana od 13 do 17.30 sati na Meteorološkom fakultetu u Sisku. Dan kasnije, utorak 13. lipnja, akcija darivanja krvi će se u istom razdoblju održati u prostorijama mjesnog odbora Eugen Kvaternik u Lasinskoj ulici 15 u naselju. Zadnjeg dana lipanjske akcije u srijedu 14. lipnja krv će se moći darivati u Sisačkom domu obrtnika u ulici doktora Ante Starčevića 13 u vremenu od 13 do 17.30. Hrvatska vatrogasna zajednica organizira 37. susret vatrogasnih puhačkih orkestara koji će se održati 11. lipnja 2023. godine u Cvetkoviću povodom obilježavanja 130. obljetnice Dobrovoljnog vatrogasnog društva Cvetković. Lokacija održavanja susreta je prostor ispred vatrogasnog doma DVD-a Cvetković gdje će biti postavljen šator, a otvaranje susreta je planirano za 11 sati. Grad Bjelovar objavio je izvješće o visini troškova za pripremu i provedbu izbora članova vijeća i predstavnika nacionalnih manjina. Kako navode, potrošeno je u tu svrhu gotovo 5000 eura, odnosno 310 eura za glasački materijal. Naknade za rad biračkom odboru iznosile su 320 eura. Naknada za rad stručnog tima povjerenstva stajala je 490 eura, a naknada za rad povjerenstva odnijela je najveći dio kolača, točnije 3900 eura. Ljetna pozornica Tuškanac je otvorena, a tijekom 3 mjeseca svim zainteresiranima pružit će raznovrsan filmski program gdje svatko može pronaći nešto za sebe. Sezonu je otvorio festival animiranog filma Anima Fest Zagreb, a što još sve čeka posjetitelje ovog ljeta otkrivamo u sljedećim minutama.
Tijekom tri, nadaju se organizatori Sunčana mjeseca, ljetna pozornica Tuškanac ugostit će razne filmske festivale i njihove programe. Gledanje filmova na otvorenom započelo je festivalom animiranog filma Anima Fest Zagreb. Ljetna pozornica Tuškanac otvorena je sa Anima Festom, to je naš najveći filmski festival u zemlji, jedini A festival. Program koji će se odvijati na ljetnoj pozornici Tuškanac tijekom cijelog tjedna je vezan zapravo za dugometražne filmove, dakle iz natjecanja dugometražnih filmova Anima Festa, a nakon toga zapravo cijela serija filmskih festivala, tako da u goste stiže i Zagreb Fantastik, dakle riječ je o filmovima vezanu znanstvenu fantastiku, pa onda revija europskog filma, pa Zagreb Dogs, pa Motovun, dakle ZFF, dakle zaista vrlo popularni filmski festivali. Tako će se u srcu grada Zagreba tijekom lipnja i srpnja moći vidjeti gostujući programi vodećih hrvatskih filmskih festivala. Naravno, riječ je o vrlo atraktivnim naslovima koji uvijek privlače dakle, brojnu filmsku publiku, s obzirom da su to filmovi koji inače haraju po filmskim festivalima u svijetu, koji su osvojili dakle, različite nagrade, bez obzira o kojem rodu, odnosno žanru filmova se govori, bilo da su igrani, dokumentarni ili animirani. Tako da je cjelokupni program zapravo na ljetnoj pozornici Tuškanac usmjeren zapravo na gostujući filmske festivale. Kolovoz je tradicionalno rezerviran za poseban program Film u šumi. Kolovoz je zapravo poseban program ljetne pozornice Tuškana, s obzirom da ga mi sami koncipiramo, odnosno naš kolega Mario Kozina, koji osmišljava jedan vrlo zanimljiv program koji uvijek spoji između vrlo atraktivnih filmskih naslova koja su bili dakle, u recentnom prikazivanju u kinima u zemlji, a također naravno i sa naslovima koji su uvijek ostvarili nekakve zapažene bilo rezultate ili ostavili tragu u filmskoj umjetnosti, pa da se na taj način i približe novoj filmskoj generaciji. Uživanje u filmskom umijeću može jedino pokvariti loše vrijeme, no organizatori su spremni i na to. Cijeli program se može pogledati na našoj web stranici, ali se također sve podatke se uredno ažuriraju na društvenim mrežama, na Facebooku i na Instagramu, s obzirom da smo mi na otvorene, pa onda shodno tome i ovisimo zaista o vremenskim prilikama, bolje rečeno ne prilikama, pa je zbog toga ljudima važno da zapravo na vrijeme dobiju mogućnost da li će doći do same projekcije ili će se ona iz nekog razloga morati odkazati. Postoji zamjenski termini, naravno nije moguće za svaku filmsku projekciju imati zamjenski termine, ali uvijek se naravno u mjesecu ostavi dakle, ekstra dan kako bi se mogao prikazati barem onaj naslov koji sigurno privlači veći broj ljudi. Filmske programe na ljetnoj pozornici Tuškanac organizira i vodi Centar za kulturu i film Augusta Cesarca. Isti tim koji stoji iza zagrebačkog kina Kinoteka, čijem se repertuaru vraćaju u rujnu. Na Zrinjevcu je postavljena izložba povodom 30. obljetnice preranog odlaska jednog od najvećih europskih košarkaša, Dražena Petrovića. Izložba od prvih košarkaških koraka do vječnosti otvorena je do 12. lipnja, a 16 vizuala s mnogo fotografija i informacija prikazuje bogatu karijeru Dražena Petrovića. Na zagrebačkom Zrinjevcu postavljena je izložba povodom 30. obljetnice preranog odlaska Dražena Petrovića pod nazivom Od prvih košarkaških koraka do vječnosti na solarnim postamentima na 16 vizuala. Izložba prati korake Draženove bogate karijere, a može se pogledati do 12. lipnja. Jedan od najboljih sportaša svih vremena, košarkaški Houdini, poznati pod nazivom Košarkaški Mozart, zauvijek nas je napustio 7. lipnja 1993. godine. Svoja sjećanja na Dražena podijelili su i naši sugrađani, kojima je i danas inspiracija. Genijalac je bio, genijalac, stvarno Mozart kad igrao, fantastično. A nije mu mogu niko loptu uzeti uopće, on je pucao uvijek sve dole sa metricu, uvijek je pogodio. Prekrasan je bio i stvarno je bio najbolji, jedan od najboljih sportaža. Genijalac, inspiracija djeci i generacijama. Prekrasna izložba. Jedan od najboljih igrača za vrijeme bivše Jugoslavije. I puno mi je ostalo uspomena. Puno je dobro igrao. Baš kao što kaže jedna stara mudra, život donosi suze, smijeh i sjećanja. Suze se suše, osmjesi blijede, ali sjećanja traju vječno. Dražene, nismo te zaboravili.
Gradski stadion u Kranjčevićevoj ulici u Zagrebu kreće u rekonstrukciju. Neprovođenje komunalnog reda i organizacije prometa te izostanak održavanja prometne infrastrukture samo su dio tema koje su obilježile tjedan. Detaljnije pogledajte u pregledu tjedna. Tjedan na izmaku ostaće zapamćen po ponovnim poplavama. Ovoga puta stradalo je kutinsko i popovačko područje, koje je pogodilo snažno oborinsko nevrijeme. U kratkom roku pala je nezapamćena količina vode. Na dionicama je bila poplavljena županijska cesta 3124 na potezu od Popovače do Kutine, kao i brojne ulice, podrumski prostori, njive. Broj intervencija na području Kutine do kraja utorka popeo se na 64. Materijalna šteta tek se zbraja, a prema prognozama će biti velika. Kutinčani kažu da Kutina u zadnje vrijeme često pliva usred svake veće oborine. Iz grada Kutine ističu da će se taj problem riješiti tek izgradnjom umjetnog jezera Polojac. Hrvatske vode vode taj projekat, u tijeku je rješavanje imovinsko-pravnih odnosa i očekujemo da bi izgradnja tog jezera trebala započeti tijekom sljedeće godine. Jezero Polojac, odnosno to ta retencija, su jedino rješenje za ovakvu situaciju, za ovakve situacije u Kutini. Babić je dodao da su sve žurne službe s prvim plavljenjima izašle na teren, te da je posla za njih, ali i stradalo stanovništvo, bilo i nakon prestanka oborina. Predstavnici zagrebačkog HSLS-a na konferenciji za medije u Zagrebu govorili su na temu neprovođenja komunalnog reda i organizacije prometa, te izostanka održavanja prometne infrastrukture. Smatraju da se prometna rješenja i radovi trebaju izvoditi u ljetnim mjesecima, kako bi se izbjegle velike gužve, a time i povećanje emisije štetnih plinova. U Botincu je otvoren rekonstruirani dječji vrtić Botinec. Vrijednost investicije preko 2 milijuna kuna. Ovo je vrtić koji je star 50 godina, znači iz 1972. godine je, i zadnja ulaganja su ovdje bila čak davne 2000. godine, ako se ne varam. Znači prije 23 godine su zadnja ulaganja bila u ovom dječjem vrtiću i zato mi je drago da smo išli u ovu rekonstrukciju starog dijela objekta. Te su kompletno uređene prostorije dnevnog boravka za 5 jasličkih skupina. Znate da je tu i najveći zapravo interes upravo za jasličke skupine u gradu Zagrebu. Rekonstruirana je i kanalizacijska mreža, elektroinstalacije, ventilacije, podovi, zidovi, stropovi. Vrtić je opremljen i novim namještajem, kao i sanitarnim čvorovima prilagođenima za djecu. Ovaj tjedan doznali smo i da je Moj Zet najpopularnija aplikacija među Zagrepčanima. Više od 27.000 stanovnika skinulo ju je na svoje mobilne uređaje, a dobra je vijest da će grad kupiti 20 novih tramvaja. Sretna vijest stigla i za ljubitelje nogometa. Naime, gradski stadion u Kranjčevićevoj ulici u Zagrebu kreće u rekonstrukciju. Početak radova planiran je na proljeće sljedeće godine, a cijena radova bit će oko 20 milijuna eura. Radi se o proširenju kapaciteta sa trenutnih oko 5000 na 12000 sjedećih mjesta, potpuno natkriven stadion, spuštene tribine do samog travnjaka, kao što to i je u modernim stadionima, i doista će znatno unaprijediti se kapaciteti i modernizirati postojeći stadion. Uz rekonstrukciju Kranjčevićeve, grad Zagreb kreće i u obnovu doma sportova, koja će koštati 20 milijuna eura, kao i izgradnju bazena u Španskom. Stigli smo i do sporta. Slijedi pregled sportskih vijesti. Hrvatska rukometna reprezentacija okupit će se na kraju aktualne rukometne sezone, a kontrolno okupljanje bit će 13. lipnja u Zagrebu. Izborni Goran Perkovac do 18. lipnja će na jednom mjestu imati igrače koji su ili bili članovi nacionalne seniorske momčadi ili su na pragu ulaska u reprezentaciju. A izbornik ih želi polako početi pripremati za moguće nastupe u budućnosti. Riječ je o ideji izbornika Perkovca da okupi širi krug igrača i pripremi ih da mogu u svakom trenutku uskočiti u momčad ako za to bude potrebe. Na popisu se nalazi 21 igrač, uz još 6 njih na listi pričuva koji mogu biti pozvani naknadno. Došli smo do kraja vijesti. Poštovani gledatelji i gledateljice, hvala vam što ste pratili vijesti Mreže TV. Najnovije informacije potražite i na našim društvenim mrežama. Želim vam ugodan ostatak večeri.